Zadar. Naziva Darovi duha i izgonjenje demona, četvrto i zadnje predavanje. Ja sam u svoj iskrenosti da vam se ispovjedim osluškivao što dalje, ali sve dalje bi bilo isto. I u stvari nama treba što hitnija aktivnost u ovom smjeru, pa ćemo tu završiti. Daljnje znanje ili daljnja svjedočanstva bilo bi ponavljanje istog samo u drugom obliku. Ono najvažnije smo rekli. Naravno, svima preporučam koji razumiju engleski jezik seriju propovjedi Kenneth Hagina Darovi duha, The Gifts of the Spirit. On prolazi svih 9 darova, svih 9 se očitovalo u njegovoj službi i životu. Ima jako puno iskustava, nevjerojatnih, fantastičnih iskustava koja nam sva pokazuju vrijednost i zašto su nam darovi duha potrebni. Budući da ja osobno nemam toliko iskustva u tom području, ja bi ponavljao njegova iskustva ili iskustva nekog od drugih velikih slugu, ali bi onda cijeli proces kojeg smo aktivirali u stvari skrenuli. Ono najvažnije je, hvala ti Isuse, da mi potaknuti time, svjesni koliko blago nam se nudi po Duhu Svetome, da krenemo prema upute, čeznuti to vruće, čeznuti za darovima duha, da se preispitamo kakvo je naše predanje, koliko stvarno ili u istinu. Mi imamo voljnost biti iskorišteni za kraljevstvo Božje u službi Isusa Krista. Kakav je naš život, da li smo prevladavajuće sa mislima i sa srcem u svijetu, jer većina uistinu onih koji se nazivaju vjernicima su u svijetu. Oni vjerojatno i jesu vjernici, ali bebe. To znači svladani od tijela, svladani od sebičnosti, svladani od materijalnoga, zaokupljeni sa svijetom i tako u nekoj toj poluživoj atmosferi guraju kroz život. Logično je da takve ljude Krist Isus ne može iskoristiti, što se vidi po plodovima u njihovom životu. Pa evo, naš temeljni tekst, 1. Korinčanima 12. poglavlje, 1. stih, pa onda 4-11. U stvari sam odlučio čitati iz Jeruzalemske Biblije ovaj put, ne bez razloga. Inače čitam iz Varaždinske koju imam u rukama, Jeruzalemsku imam na laptopu. Pa kaže ovako: o darima duha, o darima duha, pneumatikom nije dari duha, nego duhovno. Dakle, o Duhu Svetome u vama i njegovom djelovanju u i po vama, ja braćo, važi za sestre, ne bih htio da ste u neznanju. Kao što onda nije Isus htio da je crkva u Korintu u neznanju, pa je progovorio kroz Pavla, tako ni danas ne želi da je njegova crkva u neznanju. To znači ni jedan istinski vjernik, jer nema dvije kršćanske crkve. Postoji samo jedna kršćanska crkva ili tijelo Kristovo. I ima naravno jako puno ljudi koji su skrenuli s puta. I onda imamo mnoge takozvane kršćanske vjeroispovijesti koje su više ili manje odmak od jedne jedine istine. Dakle, ne bih htio da je nijedan kršćanin, moje dijete, vjernik u neznanju o djelovanju mog duha u njemu i po njemu. Preskačemo jedan dio, pa onda kaže, ima drugi prevod. Različite su dari, a isti duh. I različite službe, a isti gospodin. Mi znamo da je to gospodar. I različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima. Dakle, ovdje možemo jasno vidjeti da imamo jednog duha i onda imamo različite darove, njih 9. Onda imamo različite službe u crkvi, njih dosta. I onda imamo različita djelovanja. Ali za sve to nam je potreban jedan te isti Božji sveti duh. Bez njega smo mi bespomoćni, neučinkoviti, besplodni, slabi, poraženi, neprosvjetljeni. Sve to po Duhu Svetome. Ovo je važno za uočiti. I onda kaže, a svakomu se, dakle u kršćanskoj crkvi,
daje očitovanje duha na korist. To su sve očitovanja duha kroz čovjeka, o kojima Krist ne bi htio da je njegova crkva jedna jedina u neznanju. Jedna jedina, postoji jedno jedino tijelo Kristovo i mnoga odstupanja od strane nesavršenih, neprosvjetljenih, zavedenih, svezanih i obmanutih ljudi. Volimo te, Isus. I kad se duh očituje, to mora biti na korist svima. Na korist svima, zato se očituje. I onda dijeli te darove na njih devet. Pa kaže, doista jednomu se, to znači nekima, se po duhu daje riječ mudrosti, drugomu riječ spoznanja ili znanja, po tom istom duhu, drugomu, to znači trećemu, četvrtom, petom čovjeku, vjera, ili kako proširena kaže, specijalna vjera, ne ova obična vjera. Da je obična vjera, onda bi svi hodali u čudesima. To nije obična vjera. Zato obični vjernik sa običnom vjerom ima običan život. A ovo su nadprirodna očitovanja. Pazi. A drugomu specijalna vjera u tom istom duhu. Drugomu dari liječenja u tom jednom duhu. Drugomu čudotvorstva. Drugomu prorokovanje. Drugomu razlučivanje duhova. Drugomu različiti jezici. I drugomu tumačenje jezika. A sve to djeluje ili čini jedan te isti duh, dijeleći svakomu napose kako on hoće. Ne kako čovjek hoće, kako on hoće. Ovo je vrlo važna spoznaja. U crkvama se naučava da ljudi imaju dar taj. Nitko nema dar, nijedan. Ali imaju Duha Svetoga ako su kršćani, i onda se Duh Sveti očituje u i po čovjeku kako on hoće, kako mu čovjek dozvoli, prema okolnostima u kojima se nalazi, njegovom specifičnom karakteru i potrebi. Nitko nema nijedan dar. Oni koji su u službi, kod njih se duh očituje češće. Volimo te, Isus. I onda govori ili nastavlja govoriti o tijelu Kristovom. I to je isto pneumatikom o kojem ne bih htio da smo u neznanju. A mi smo mnogi u neznanju u vezi tijela Kristova. Jer neki misle da je tijelo Kristovo dva vjernika koja šetaju uz more i volimo te, Isuse, pričaju ljubavi. No, ti jednostavno ne znaju što govore. Vi ste mnogi jedno tijelo. Hvala tebi, Isus. A to tijelo, iako mnogi udovi, hvala ti, Isuse, ono je jedno. 1 Korinčanima 12.12. To je baš jako važno. I onda on ide i govori o tijelu. To nam nije tema. I dolazimo do 28. stiha 1 Korinčana 12. Nova promjena. Dakle, prvo je govorio o darovima, a onda je govorio o tijelu. A onda sad govori o službama u crkvi. Sve to isti plan, nepromjenjivi dok Krist ne dođe. Ništa se tu ne mijenja. Duh Sveti se ne mijenja. Bog, naš Otac iz kojeg Duh Sveti proizlazi, se ne mijenja. Krist Isus, iz kojeg i po kojem taj duh proizlazi, koji je jedno srce, ni on se ne mijenja. Ali ljudi su se promijenili, hvala ti Isuse, i onda imamo razne čudnovate nauke. No, ne bih htio da smo u neznanju u svezi potrebnih službi u crkvi. Pa kaže, to isto djelovanje duha. Nema službe bez aktivnosti duha. I ako nema službe, to znači da nema aktivnosti duha. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Tako kaže u 1. Korinčanima, hvala ti Isuse, različite 12.5, različite službe, isti gospodar. I onda kaže, neke postavi Bog u crkvi, Bog po duhu, djelovanjem duha. Neke postavi Bog u crkvi, prvo za apostole, drugo za proroke, treće za učitelje, onda čudesa, to su sve službe. Onda dari liječenja, množina jedno i drugo, onda zbrinjavanja, to bi bilo činjenja dobra, pomaganja, kako neki kažu, upravljanja. Ti znaš da moraš imati dar za upravljati, recimo kuću svoju. Inače će ti kuća biti stalno u rasulu i u minusu. Je li vi znate kad neko živi u minusu, da on ne zna upravljati svojom imovinom, da on ne zna upravljati svojim životom, isto tako i crkva.
Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Tako da je dar upravljanja dar. I crkvom ne može upravljati netko tko nema dar, jer bi se sve raspalo. Samo da znate. I onda upravljanja, i onda razni jezici. I onda pita, zar su svi apostoli, zar su svi u službi apostola? Zar su svi u službi proroka? Ne da svatko ne može prorokovati, jer to bi bilo protivno onome što riječ Bože inače naučava. Svi mogu prorokovati kad su nadahnuću, ali u službi prorokovanja nisu svi. Zar su svi u službi učitelja? Nisu. Zar su svi u službi čudotvorstva? Nisu. Zar svi imaju službu darova, službu iscjeljenja? Nemaju. Zar su svi u službi jezika? Nisu. Zar su svi u službi tumačenja? Nisu. Govori o služba. Ni ovo ljudi kad čitav ne vide, ne znaju povezati. I onda ide naš tekst za uvodnu riječ, nešto bi vam htio pokazati i dokazati. Čuveni tekst. Prvim Korinčanima 12.31 je prvi tekst u tri poglavlja, od tri teksta koji nam daje direktnu uputu u svezi spomenutih djelovanja duha. Slušaj sad ovo. Kaže, čeznete za višim darima. E sad, riječ čeznete se koristi i u tekstu kojeg smo više puta spomenuli, prvim Korinčanima 14.1, nakon hvalospjeva ljubavi, što je najizvrsniji put kako se pripremi za očitovanje darova duha. Onda na kraju kaže, ljubav je najveća agape od svih, i onda tu ljubav učinite velikom potragom vašeg života, neka vam bude cilj. I onda kaže opet ista riječ, kaže, vruće čeznete za darovima duha. Ovdje kaže, hvala ti Isuse, u prvim Korinčanima 14.1 u Jeruzalemskoj kaže, čeznite. I ovdje kaže, čeznite. E sad, to je krivi prijevod. Riječ čeznite, glagol čeznut je krivi prijevod grčke riječi na tom mjestu. I ako mi ne uđemo pravilno u taj glagol, mi promašimo upute zbog kojih nam i daje cijelo poglavlje, a to je da vruće ili gorljivo čeznemo za darovima duha. Čeznite nije pravi prijevod. Ja sam izvadio, to je u Strongovoj concordance 2206 zelo, od njega se izvodi na engleskom jealousy, ali se izvodi i zilos, što znači gorljiv. To znači žar ljubavi, zapaljena ljubav. Pazi kako se prevodi ta grčka riječ u koju mi moramo ući sa srcem da bi bili upute, da bi se pripremili da možemo primiti darove duha. To nam je tema danas. I onda vas ja puštam kao i sebe. Ne treba nam više teorije, trebamo ući u čežnju. I ako ne ustrajemo u tome, ništa od nas. A ljudi su skloni samo slušati divice, svjedočanstvo, super propovijedi to, i nikad ne naprave što se od nas očekuje, na što nas potiče nauk i sva svjedočanstva, a to je da vruće ili gorljivo čeznemo. Dakle, ovo je tumačenje riječi koja se krivo prevodi u Jeruzalemskoj, i ovdje sa čeznete. To nije dovoljno dobar prijevod. Dakle, pravi prijevod bi bio, hvala ti Isuse, gorljivo tražite, iskreno žudite, gorljivo potražujte, volimo te Isuse, budite zažareni ili ključajte. To je pravi prijevod. Dakle, riječ na tom mjestu je onomatopejska riječ koja imitira zvuk vode koja vrije u loncu. Dakle, dok u tvom loncu ne bude vrilo, ti nisi na poziciji da ti on može dati dar duha. Ja vam se ispričavam, ali meni ovo kad oni prevedu čeznite ne daje osjećaj da su oni shvatili da trebaš vrit do ključanja, da treba poklopac na loncu, jednostavno, ko što bi rekao T.L. Osborne, vrije, it's bubbling. Mora se, jeli vi znate kad staviš da ključa i onda se počne onako poklopac trest, ili na ekspres loncu kad počneš viždat, ti moraš jednostavno toliko biti pun te žudnje da ti na uši izlazi dim.
Jel vama vjernici izgledaju kao da su u toj uputi? Naravno ne, i zato ništa i ne primaju. Zašto? Pa vremeno bogatstvo, razno razne brige, razno razne požude, volimo te Isuse, cijeli dan misli na gluposti, zato nitko ne prima. Moraju jest tri obroka različito, volimo te Isuse, svi više manje su bolesni, u svu njihovu hranjivost, u sve njihove kuharice, u svu njihovu pripremu, raznovrsnu prehranu, volimo te Isuse, svi su uglavnom bolesni na probavu. I još im to nije ništa poručilo. Dakle, jeste sa mnom ili ste išli doma? Ima živih u dvorani. Dakle, kaže on ovdje, a vi vruće, zažareno, do točke ključanja, do pištanja na ekspres loncu, žudite za najvećim ili najboljim darovima. Hvala tebi Isuse, to bi sigurno bili specijalna vjera, čudesa i dari izlječenja. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dakle, to je onomatopejska riječ koja imitira zvuk vode koja ključa. I prikladno prevedeno je ključat. To znači da se kad ja jedem više manje svaki dan jedem jedno jaje ujutro. Ne zbog narodne one poslovice, svaki dan jedno jaje, to ti snagu daje, ali opet nije da nisam u snazi. I onda ja nekad jedem kuhano jaje, nekad jedem pečeno jaje. I to dobro pečeno, bez one sline, ili ko što bi rekli u mom selu musura, jer kad to vidim, to mi pokvari jutro. I uglavnom, kad ja kuham to jaje, ja stavim na najjače dok voda ne proključa. I kad voda proključa, kad je na najjače, onda voda ide van iz onoga ovog pota, ili kako mi to vi to zovete, mi kažemo pot, iz onog malog lončića. I onda ja moram smanjiti. E ovdje ne trebaš smanjiti, nego još više pojačati, da to jednostavno leti iz lonca van. Jeste sa mnom? Jeste vi do sad skužili da je to u ovom glagolu? E niste. Tako i druge stvari nismo skužili. Volimo te Isuse. Dakle, u stvari, to znači kuhat, prokuhat. To znači vrit. To znači izgarat, gorit, užgat se od vatrenosti. Volimo te Isuse. To znači sebe duboko posvetit nečemu. Sa primjenom ili uz prateću žudnju, da je žudnja uz tome. To znači svoje srce dat nečemu na što si potpuno fokusiran. Ovo je krasno. To set one heart on, to be completely intent upon. Znači nečemu se potpuno predat, da je cijelo srce zaokupljeno s time. O, volimo te Isus. E sad, ako ste zaboravili, to je uputa. I on tu uputu nije dao nekome u prvom redu u Korinskoj crkvi, nego je dao cijeloj crkvi. Stoga ako mi hoćemo da se, ako mi hoćemo da se darovi duha očituju, mi moramo vruće ili gorljivo do točke ključanja čeznut i svu svoju pažnju usmjeriti na to i ne biti podijeljenog srca. Moramo pokazati da nam je užasno ko kad se zaljubiš, jednostavno ne misliš na ništa drugo. I ako se mala odupire, onda non stop smišljaš načina kako je osvojiti. I ako je uključen još neki kavalir, gledaš kako mu, volimo te Isuse, zavrnut vratom. I ako se on i dalje opire, pozoveš ga na dvoboje. Jeste me uhvatile? Dobro, prije nego što krenemo, ja ću pročitati neke dijelove iz već, uglavnom, to je jedna od najčuvenijih knjiga u svijetu, o vjeri, naravno, među svim kršćanskim vjeroispovijestima, a to je Smith Wigglesford, Ever Increasing Faith, znači vjera koja uvijek raste. Ima katolička protestantska izvedba, ovo je katolička. Ne znači da više preferiram katoličku, iskreno, ja vidim da prijevod puno odstupa od engleskog teksta, ali ovako mi je lakše. Oni su nazvali vjera koja raste, to je vjera koja uvijek raste.
ili po drugim Solunjanima 1.3 Pavle, Timote i Silvan zahvaljuju za crkvu u Solunu što njihova vjera izvanredno raste i množi se njihova ljubav međusobno i prema svima drugima. I to bi bila molitva po Duhu Svetome za sve nas. No, idemo se pomoliti da mi se jezik ne zapliče. Hvala tebi Isuse, da vama Satana ne ubace krive misli. Dakle, Oče naš koji jesi na nebesima, šalim se, Isuse upomoć, daj ti nama Isuse po milosti svoje, usadi nam Isuse po milosti pravu onu vruću čežnju za darovima duha, jer to je naše oružje u borbi sa đavlom, Isuse. To je naša jedina sigurnost i jamstvo da ćemo u ovoj zemaljskoj borbi izaći kao pobjednici, da ćemo se uspješno suprotstaviti nasrtajima protivnika, da ćemo biti blagoslov za druge, da nećemo biti samo u okvirima našeg vlastitog doma, nego da ćemo imati službu za tebe na što smo svi pozvani kao aktivni svjedoci, što ne možemo vlastitom snagom i vlastitom pameću. Treba nam Isuse Duh Božji sveti. Evo Isuse, izliga Isuse u još većoj mjeri. Otvori nebeske brane Isuse i izli na nas milost Isuse, na milost. A svih vas, evo ja zaklinjen, vi vruće čeznite, vi otvorite vaše srce, vi budite gorljivi, smjerni, predani, jer on takve treba. Neće on povjeriti nešto tako dragocjenom, mlačnom, prijetvornom, opakom, preljubničkom, zemaljskom sinu koji ga njeće pred svima i koji bi koristio darove da se pokaže i da izluče vlastitu korist ili prljavi dobitak. Takvi ga neće dobiti. Isuse, molim te, evo spusti među nas anđele nebeske, služničke duhove po Hebrejima 1.14, evo surađuju sa mnom i s nama u ovoj molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni što ih hoće kod svi koji su voljni, otvore vrata svog srca po Otkrovenju 3.20, jednom kad čuju tvoj glas ove riječi, kažu: uđi Gospodaru, evo žedni smo, žudimo, ispuni nas Duhom Svetim i uđu u sjedinjenje s tobom, prime istinsku pričest, napune se do preljevanja, ispune se Duhom Svetim, milošću Božjom, snagom i svjetlom. Po Ivanu 7 stihovi 37 do 39 u ime Isusovo svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu koji upravljaju ljudima koji ne vide svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. Ja te duhove u ime Isusovo izgonim, zapovjedam, idite i ne očitujte se tijekom cijele propovjedi, da se odvija, evo, nesmetan protok riječi Božje i da svi oni koji je prime u srce kao riječ Božju, ne riječ ljudsku, po prvim Solunjanima 2.13 budu blagoslovljeni što ih hoće na licu mjesta, sa svjetlom, sa snagom, sa pomazanjem, bez kojih uistinu ne samo da ne možemo ništa napraviti za kraljevstvo, nego jedva možemo uspješno završiti ovo naše zemaljsko hodočašće. Isuse, predivan si, hvala ti na svemu, volimo te, amen. Evo, čitat ću s engleskog, pa gdje mi zapne, ima nezgodnih dijelova, ja ću se pomoći sa ovim prijevodom. A u svakom slučaju, svima bi preporučio da si nabave knjigu Vjera koja uvijek raste. Ima i druga, ne znam kako se to kod nas prevelo, zove se Prevailing Faith. To znači vjera koja nadvladava, vjera koja pobjeđuje. Smith Wigglesworth inače nikad ništa nije napisao, nije znao pisat, nego bi drugi dok je propovjedao zapisali, znate, ovi koji brzo pišu. Tako imamo sačuvane njegove propovjede, jedan dio naravno, i to je veliki čovjek, to je jedan od najvećih Božjih slugu svih vremena. I dok budemo čitali ono što on propovjeda, ja vas molim, to su dijelovi, ali htio bih dokazati slučaj. Ja vas molim da vi u njegovim riječima
Ne gledate u sebe, meni govori, nego gledajte u njega, što je on činio da postigne. Jer on to govori iz života i svoje službe, iz iskustva. To što govori ljudima koji ima propovjeda, to je on činio i to ga je dovelo do toga da je jedan od najvećih Božjih sluga svih vremena, koji je živio u totalnoj pobjedi i u nadmoći, volimo te Isuse, i izvršio i dalje vrši ogroman utjecaj na cijeli kršćanski svijet. Dakle, u prvim Korinčanima Smith Wigglesworth 13. poglavlje u svezi darova duha, u prvim Korinčanima 12.1 mi čitamo: u svezi duhovnih darova, braćo, ja ne bih htio da ste u neznanju. Naravno, većina ljudi, što god oni mislili, su u neznanju. U neznanju. Postoji, slušaj, velika slabost ili nedostatak u crkvi Isusa Krista zbog užasnog neznanja u svezi Duha Božjega i darova koje nam je On došao donijeti. Bog bi htio da smo mi silne i moćni u svakom pogledu. Zbog objave i saznanja o njegovoj volji u svezi sile i očitovanja njegovog duha. Dakle, dao nam je objavu evanđelje po kojoj možemo saznat njegovu volju u svezi Duha Svetoga, njegovih darova za nas, da budemo silni za njega u ovom svijetu. Jeste razumjeli? Ovo nama govori, i ono što nam se objavljuje je saznanje ili spoznaje o njegovoj volji za nas. I ako mi to ne uzmemo osobno, da bi to postali, mi smo van volje Božje. I većina su van volje Božje. Njih se to ne tiče. Oni ne vide u tome koriste. Imaju važnije stvari. Ti su svi ljudi u grijehu, nemara. Po Jakovljevo 4.17 moć činiti dobro, a ne činiti ga grijeh je. Mi možemo sa darovima duha činiti istinsko dobro, veliko dobro za kraljevstvo, velika dobročinstva drugim ljudima. I ako mi ne marimo da bi se opskrbili za taj veliki zadatak, to je grijeh nemara i mi smo van volje Božje. Volimo te Isuse. On bi htio, naš Otac, da smo mi uvijek gladni i da žudimo primiti više i više njegovog duha. Dakle, On želi od nas da, kad ovo govori, takav je On. To znači, ja sam žudio i žudio da primim i primio sam još više duha i zato sam imao tako veliku službu. Dakle, Bog i Otac bi htio da mi uvijek budemo sve više gladni i da žudimo sve više i više od njegovog duha. Kaže Smith Wigglesworth: ja sam u prošlosti organizirao mnoge skupove i otkrio sam da je bolje imati na propovjedaonici čovjeka koji nije primio krštenje u duhu, ali je gladan i želi primiti sve ono što Bog ima za njega, nego čovjeka koji je primio krštenje i zadovoljan je s time i pasivan je i postao je neaktivan. I takvi su mnogi, kao što sam rekao, održavajući seminar u Splitu, krštenje u duhu i aktiviranje sile. Prije svega, ja sam gledao one među vama unutar tijela misije koji su primili krštenje i onda ništa s time ne rade i ništa od njih. Oni su gori nego oni koji nisu primili, o tome ne znaju. I evo kako kaže Smith Wigglesworth, gori od onih koji čeznu, još nisu primili, su zapaljeni totalno, totalno zapaljeni. Žele sve. Ovi su kao primili iskustvo i to je to. Ovo je predavanje završno o tome na koji način mi sebe moramo pripremiti u žudnji srca da On nas može iskoristiti, da nam da uvijek više i više, da možemo raditi valjano za njega i biti blagoslov za sve ljude, Kristu na slavu. Nije li tako? Volimo te Isuse.
i hvala ti Isuse. Naravno, idealno je kad pred ljudima stoji osoba koja je primila Duha Svetoga, te koja i dalje osjeća istinsku glad za Bogom. Dakle, najbolje je kad si kršten i onda žudiš i žudiš i uvijek više i uvijek, jer kraja nema. Jer kraja nema. Jer je potreba ogromna u svijetu. Protivnik divlja. Mi mu ne možemo parirati prirodnim sredstvima. Mi mu ne možemo parirati teolozi. Jer vama teolozi izgledaju kao da su uspješni u borbi protiv đavla. Znanje u Bibliji te ne može odbraniti od đavla. Poznavanje grčkog jezika te ne može odbraniti od đavla. Volimo te Isuse. Dakle, uopće nije poželjno, kaže Smith Wigglesworth, da molitveni skup, ili ovdje on kaže molitveni skup, ali se u stvari govori o skupu, jer nije molitveni, nego netko propovijeda, ljudi slušaju. Uopće nije poželjno da skup predvodi osoba koja ne čezne za Bogom, koja to radi formalno, koja je u službi, organizaciji, koja je na plaći, koja ne gori. Dakle, ako ukratko da povežemo i da vam odmah kažem što mi je na srcu. Ako ja ne vidim da vi gorite, vi ste van reda. Vi ste obični ljudi. I to nije dovoljno. Toliko toga nam se nudi, toliko toga nam je potrebno, tolika je potreba, a ti ne goriš. Pa ti si jednostavno promašaj. Ukratko. Zašto ne goriš? Pa imaš ti svoje obaveze u svijetu. Tako ćemo nekako danas i završiti, ako nam se Isus miluje. Volimo te Isuse, preskačemo dio. O, volimo te Isuse. I kaže, nemoguće dovoljno istaknut koliko je silno važno biti ispunjen Duhom. Ako nismo ispunjeni Duhom Svetim, pri tome ne misli ono kako se u protestantskoj crkvi govori općenito, kao primio krštenje, progovori u jezicima i to je to. I onda kaže, ja sam ispunjen Duhom, a misli na iskustvo. Kad kaže ispunjen Duhom, Smith Wigglesworth, to znači vriješ. To znači non stop si aktivan. To znači blagoslov si za druge. O tome govori. Ne govori u onom običnom crkvenom jednom žargonu. Krstio sam se ako jednom davno, imao sam iskustvo ako, pretpostavljamo neki jesu, neki nisu, i onda on kaže ja sam ispunjen Duhom i nastavi živjeti kao čovjek. Ne govori o tome. On kaže, ako nismo ispunjeni Duhom Svetim, jednostavno ne možemo živjeti hodajući u svjetlu, kao što je On u svjetlu, Isus, da osvajamo kraljevstva, da vršimo djela pravednosti i vežemo moć Sotone. Dakle, mi to ne možemo ukoliko nismo ispunjeni Duhom Svetim do preljevanja. O tome govori. I kad On govori o tome, onda govori o sebi. I kad govori nama, onda hoće reći da trebamo i mi postati takvi, jer to je jedini način da uspijemo. I to je poruka ovog seminara i predavanja, da se svi mi zaputimo u tom smjeru, da preuzmemo odgovornost, da se pripremimo, da se ispraznimo, da nas On može ispuniti. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Znate, ovo ne sjeda dobro običnim vjernicima ili običnim ljudima, zato što su oni samo gledatelji. Oni dođu na dobru predstavu, kao u kino, ili dođu u cirkus, obavljati razne ceremonije, obrede, i onda idu doma, žive svoj sotonski način života. Hvala ti Isuse. I od kojeg apsolutno niko živ nema koristi, pa ni one. Nije li tako? Ali ovo sve o čemu govorim kroz program Tijelo Kristovo, svu odgovornost evanđelja stavlja na leđa svakog pojedinačnog vjernika. Dakle, ni jedan nije izuzet. Ni jedan ne može tu odgovornost skinuti sa svojih ramena, muško, žensko, staro, mlado, ni jedan. Svima nam je dana ista uputa, imamo isto poslanje, istog Duha Svetoga i On će nas naravno
već prema spomenutom vodi specifično iskoristiti prema potrebe, ali svi imamo istu uputu, idete, ispunite se Duha Svetoga, budite svjedoci u sili. I to ne sjeda normalnom vjerniku, ja bih rekao nevjerniku, zato što ga osuđuje. On vidi da je njegov život promašaj, da on jednostavno ne živi Krista. To nije kršćanstvo. Kršćanstvo je ja živim Krista. Ne živi Krista netko na propovjedaonici. Hvala ti Isuse, tko isto ne živi Krista, jer je samo sluga organizacije na plaći, nego uistinu živjet Krista, Krista iz Evanđelja. Na to smo svi pozvani. Kaže Pavle u Galačanima 2:20, ne živim više ja, nego Krist živi u mene. I život kojeg živim u tijelu, živim u vjeri u Sina Božjega, koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Prijatelju, to važi i za tebe. Jeste sa mnom? Dakle, ovo je pljuska svim uspavanim i obmanutim, nazovi vjernicima, koji žive svjetovan život kao djeca đavolja, idu u crkvu, reda rade, obavljaju razno razne ceremonije i po cijeli dan samo misle na ono što je svjetovno. Bog im je trbuh, slava u sramoti, a čeka ih propast. Neprijatelji su križa. Po Efežanima, po Filipljanima, treće poglavlje, stihovi 17-19. Nastavljamo. Bog hoće, kaže Smith Wigglesworth, da razumijemo što su darovi duha i da čeznemo za najboljim darovima, da vruće čeznemo. Moramo svim srcem moliti Boga da nam dade ove darove. Moramo svim srcem moliti Boga da nam dade ove darove. Ne površno jedna jutarnja molitva i onda nastaviti po svome, nego morate to biti non stop na pameti. Moraš goriti. Jeste ikad gorili za ikoga ili šta? E tako. To je uvjet da nam da. Kaže u Jeremiji 29:13, kaže: Hvala, molit ćete me i ja ću vam se odazvat, uslišit ću vas, jer ste me molile svim srcem svojim. Dakle, da ga ne molimo svim srcem, nego sa pola srca, ne kvalificiramo se. I razlog zašto ne primamo darove je u našoj nemarnosti, mlačnosti, svjetovnosti, a ne u njegovoj proizvoljnosti. Mi bi htjeli to prebaciti na njega. Ja nisam odabran. Ne, prijatelju moj, ti si pozvan, nisi odabran jer si ukrivo. Jer si ljen, jer si trom, jer si opak, jer si, hvala ti Isuse, svjetovan, zato nisi odabran. Ne da to ne bi htio, nego ne može. Volimo te Isuse. Dakle, moramo svim srcem moliti Boga da nam dade ove darove. Opasno je kad primite krštenje i ostanete ondje gdje ste i prije bili. A to su većina. Primili su krštenje, primili su dar Duha Svetoga, primili su Duha Svetoga na dar, ajmo reći tako, da bi bili svjedoci. Trebaju se po riječi Božoj aktivirati na terenu i onda se dodatno čistiti, ispunjavati se sve više i više, stalno i opet. Be being filled, budite iznova ispunjeni, Efežanima 5:18. Volimo te Isuse i biti sve veći sluge, imati sve veći opseg službe, biti sve veći blagoslov za ljude, a oni ništa. Za njih je to iskustvo bio doživljaj. Jeste ovo razumjeli? I jedan dobar dio takvih obmanutih ljudi misle da je svrha tog iskustva da progovore u jezicima što god to njima značili, što god njima značili, hvala tebi Isuse, ali to nije svrha krštenja u Duhu Svetome. Svrha krštenja da Krist prebiva u nama u sili, da budemo sinovi Božji u sili, da činimo što je On činio, da On kroz nas može nastaviti čini što je činio. Za spasenje svijeta, za izbavljenje ljudi, za izgradnju crkve. A oni misle, i takvih ja znam dosta, da je svrha toga da progovore u jezicima, što god to njima značilo. To znači 50-50, ajmo reći da nismo strogi, da je to pravo iskustvo, a 50 da nije pravo iskustvo. Volimo te Isuse. Tako da je pitanje, ali evo za neke je to cilj. I onda oni od toga rade neku veliku stvar, u stvari mi to primamo da budemo svjedoci. Dijela 1, stihovi 4, 5 i 8. Dobro?
Opasno je kad primite krštenje i ostanete ondje gdje ste i prije bili. Tragedija je kad se naš duhovni život danas ne razlikuje od onog jučer. Vi svi znate koji ste unutar tijela misije, kad god da ste došli, da sam ja sve bolji i bolji. Nije li tako? Misija je sve, hvala ti Isuse, šira i šira, opsežnija i opsežnija, na svim razinama napredujemo. To je zato što ja non stop čeznem za više, i to ne samo riječima. Zašto ti nisi takav? Samo nemoj reći da nemaš primjer, da nisi nikad čuo o tom. Zato što ti je nešto drugo milije. E to je grijeh, grijeh nemara. Van si upute, van si evanđelja. Ne slušaš kad ti kaže, kad je rekao vruće čeznete, to je Isus rekao svojoj crkvi. To je zapisano onda za crkvu u Korintu, važi za crkvu Krista u jednu jedinu. To znači i za tebe. I ako ne čezneš na spomenuti način, to znači da si van reda, van upute. I to je grijeh nemara. No, takozvani vjernici, a u stvari prirodni ljudi, oni vam to ne vole čuti, jer to ih osuđuje, ali tako i valja. Riječ Božja osuđuje kad si u zlu. Još više te osuđuje kad si jedno s tim zlom i ne želiš odustati od njega. Dakle, opasno je kad primite krštenje i ostanete ondje gdje ste i prije bili. Tragedija je kad se naš duhovni život danas ne razlikuje od onog juče. Moramo biti spremni sve podrediti tome da primimo otkrivenje Božje istine i puninu Duha Svetoga. Samo ćemo tako ugoditi Bogu, a ništa manje od toga ne smije nas zadovoljiti. Čime si se ti zadovoljio? Koja je kruna tvog kršćanstva? Koja je kruna tvog kršćanstva? Kad ćeš ti biti zadovoljan? Meni se sviđa Smitha Wigglesworta izjava: ja sam savršeno zadovoljan sa svojim nezadovoljstvom. To znači, volimo te Isuse, non stop napreduje, ali je svjestan da još nije postigao cilj i da je pred njime još toliko toga, i onda ga to potiče da i dalje stremi i osvaja nove vrhunce. Koji je tvoj cilj? Kad ćeš ti biti zadovoljan? I što činiš da postigneš ono, hvala te Isuse, na što si pozvan? Volimo te Isus, jeste uhvatili? Dakle, ovo govori jedan najveći slugu svih vremena. A kad ovo govori, ti kao ogledalo sagledaj njega. On je to što govori, ovo je on. I zbog toga je on to postao. I ako mi nismo takvi, ne postajemo. I zato nam nitko nije kriv nego mi sami. Jer on nas svih poziva, ali ne može nas obdariti, jer bi mi to skvrnuli, bacili pod noge ko svinje. Volimo te Isuse, nije li tako? O, volimo te Isuse, nastavljamo. Ja tu plešem sa prijevodima. O, volimo te, kaže, Bog nam je zapovjedio. Vidi kako Smith svača upute. Bog nam je, hoće reći, Bog je meni zapovjedio da budem ispunjen sa duhom. I nema nikakve koristi od toga ako se, pazi, ako imamo jedino punu čašu, ako je nama dobro. Mi moramo imati uvijek i non stop čašu koja se izljeva. I ništa manje od toga te ne bi trebalo zadovoljiti. Tek tad si blagoslov za druge. Dok sebični ljudi uglavnom žele biti ispunjeni, da je njemu najviše moguće dobro, i odmah mu sve iscuri kad primi to kao milost na bogoslužju ili od nekog sluge kojim se čaša preljeva, i onda on na bogoslužju bude preplavljen i dođe doma, opet je isti papak, volimo te Isuse, Smotanko Nesposobnjaković, kakav je bio. Zašto? Zato što mu posuda curi, puna je rupa zbog krivi žudnji, zbog obmana, zbog krivog načina života. I onda brže bolje opet juri na bogoslužje da opet primi od nekoga kome se čaša preljeva, ili ode u drugu državu, on će platiti što god, i onda to jedno vrijeme stoji ovisno o tome koliko ima rupa kod njega, i onda mu opet iscuri. I ja sam to često čuo u narodu u vezi karizmatika. Živi u porazu, nesretan, bolestan, i onda ide tu i tamo se napunit.
I onda ode, recimo, evo narod naš odlazi u Šurkovac i onda se ide napuniti. Onda se napuni, naravno, i onda se vrati doma i onda se isprazni. I tako pola života mode, ide tamo puni, pa ide doma prazni i još nije skužio o čemu se radi. Misle da to tako treba biti. Da bi svi trebali ići tamo negdje, cijeli narod, 4 milijuna ljudi kod jednog čovjeka, da se ispune srbe na vrijeme i onda se praznit par mjeseci, živjeti u porazu i onda opet plaćati autobus, gnjavice preko granice, volimo te Isuse, lomice po putu, dizat se ujutro rano da bi se napunio i onda se vrati doma i to je njima život. Tako su shvatili evanđelje. Ako si ga ti tako shvatio, prijatelju, moram ti reći da si uvelike obmanut. Dakle, Bog nam je zapovjedio da budemo ispunjeni sa Duhom Svetim. I nema nikakve koriste ako imamo samo punu čašu. Nama treba čaša koja se izljeva cijelo vrijeme. Tragedija je ne živjeti u punini izljevanja. To je tragedija. Ovo Smith govori o sebi i svojim svjedočanstvom nas poziva u puninu evanđelja koju on uživa. Ovo je čovjek koji je bio nepismen, koji je mucao, koji nije znao ni čitat ni pisat, dakle, koji je bio vodoinstalater, kojeg je žena učila biblijske istine, gurala ga da propovjeda. Jada, neugodno mu bilo svaki put kad bi izašao na propovjedaonicu, mucao bi, štucao bi, podrigivao biće i rekao da više nikad u životu se neće tako osramotiti, dok se nije krstio u Duhu Svetome. Kad je čuo da se negdje na sjeveru Engleske u episkopalnoj crkvi, volimo te Isuse, događa probuđenje da se ljude krste u Duhu Svetome ko na dan pedesetnice, čovjek je otputovao tamo, tako i ti trebaš pokazati žudnju da se i on krsti. Onda je radio nered na sastancima tamo, dok se nije ispunio. Kad se ispunio, došao je doma, održao propovijed tako da je pola crkve palo na pod u duhu skup sa njegovom ženom. I onda je žena rekla, ovo nije moj Smith. Tako bi o tebi trebali reći, prijatelju moj. A o tebi, ti kršćani svi kažu, pa to je ona ista kao i mi. Ono. Idu godine isti. Idu godine isti, još gori. A kao krstio se u Duhu Svetome. Tragedija živa. Di ti je služba? Ko živ zna za tebe? Ko ima blagoslov preko tebe? Čitanje knjižica ti to neće dati. To pomaže, ali to nije cilj. Ako pročitaš sve knjižice, i dalje ćeš biti nesposoban. Ako se ne ispuniš sa Duhom Svetim. A ja nisam protiv knjižica, ne bih napravio. Ja isto čitam. Volimo te Isuse. Tragedija je ne živjeti u punini izljevanja Duha. Pazite, volimo te Isuse. Pazite. Dobro, čudan je prevod. Pazite da razina vašeg postojanja nije nikad ispod plime koja se prelije. Pazite da razina vašeg postojanja nije nikad oseka nego plima. Ajmo reći tako. Pazite da je razina vašeg postojanja u Kristu plima, a ne oseka. Znate kako plima, non stop dolazi, sve više, podiže se, e tako. O, volimo te Isuse i predivan se Isuse. Ja preskačem naravno dijelove koji nas se toliko neti. Ovo je važna poruka. U stvari vam sve ovo želim sabiti u jedan jedini glagol na grčkom. Kod nas je to teško prevesti. Dakle, glagol čeznete jednostavno ne može prenijeti ljepotu grčke riječi. Jednostavno ne može. To je vruće do točke ključanja. Cijelim srcem u tome predana. U najvećoj potrazi života ne prihvatit neka odgovor dok ne postigneš. E tako. Sve ovo je da uđemo u putu i onda vas puštam. Ne trebate čuti do... dodatna svjedočanstva, ovo je bilo dovoljno, predivna svjedočanstva. Mi bi trebali shvatiti koliko smo u potrebi za darovima Duha. I onda vidi svoj dan. Preskoči ručak. Ne pogledaj seriju ili film. Neće ti doma tvoj umrijet, hvala te Isako, pojedu ručak od juče. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Mislim, vama je jasno da je kulinarstvo krivi duh, to vam je jasno.
ako niste do sada shvatili. Ja vam sve nastavim okolo, naokolo o tome govoriti, ali vi na nekima nema ni osmijeha, ni sjaja u očima i da uopće nisu skužili. To mi je krivi duh. Volimo te Isuse jednostavno i umjereno, bez puno začina, doviđenja i zaposlom. Dakle, najvažnija stvar to jest jedino što se računa jeste da smo ispunjeni sa Duhom Svetim. Jer ovdje više ovaj prijevod to izostaje. On kaže jedino je važno, ali ovdje kaže najvažnija stvar i jedina koja se računa, to je jedino što se računa, jest da smo ispunjeni sa Duhom Svetim. Ispunjeni do preljevanja. Bog nam je zapovjedio. Molim vas da uočite da Smith ovo doživljava kao zapovjed koju je Bog dao njemu osobno. Bog nam je zapovjedio, hvala ti Isuse, da budemo ispunjeni sa Duhom Svetim. I sve manje od toga se Bogu ne mili. I u onoj mjeri u kojoj podbaciš po tom pitanju, u toj mjeri si van Božjeg plana za tebe. To je njegov plan. Kulminacija ove misli, ja znam kako to ide inače, koja je kulminacija Božjeg plana, jest da se mi u svemu suobličimo s Kristom. Rimljanima volimo te Isuse 8.29. A to možemo po njegovom duhu, da nas on skroz preuzme, da budemo Krist na zemlji. Je li razumijete? To je kulminacija. Ovi drugi misle da je to svetogrđe, da moraš ostati papak, crv, volimo te Isuse, zgažena mačka na cesti, niko i ništa, zadnja rupa na svirali, nemaš pravo na svoje mišljenje, stalno u minusu, duhovna socijala do kraja života. Ne, to su krivovjernici, volimo te Isuse, njih đavo koristi da sveže djecu Božju. Kulminacija evanđelja je da si ti Krist na zemlji. Jeste ovo razumjeli? Da ti poput Krista možeš reći: ja ne činim ova djela, niti ja govorim svoje riječi, nego Otac koji živi u meni, on čini ta djela i ono što me on zapovjedi, ja govorim. Ivan 14, stihovi 10 i 11 i 12 Ivan, stihovi 49 i 50. Ne živim više ja, nego Krist u meni. Nije li tako? Galačanima 2.20, Krist u nama nada slavi. Kolosanima 1.27, volimo te Isuse. To je kulminacija. On želi reproducira sinove Božije. On je prvi među sinovima Božjim koje poziva u slavu. Je li to tvoj cilj? U tom smjeru gleda tijelo Kristovo. I to se ne može dogoditi čitanjem knjižica volimo te Isusa, teološkim pristupom, Bibliji. Ja nisam protiv ni jednog ni drugog. A to samo Duh Božji Sveti može napraviti. O, volimo te Isuse i hvala te Isuse. Najvažnija stvar, ono što se jedino računa, je da budemo ispunjeni sa Duhom Svetim. Ispunjeni do preljevanja. I sve manje od toga je neugodno Bogu, ne sviđamo se. Nama je zapovjeđeno od strane Boga da budemo ispunjeni Duhom. I u onoj mjeri u kojoj podbacimo ovome, u toj mjeri smo van Božjeg plana. Gospodar želi da se krećemo iz vjere u vjeru, iz slave u slavu, od punine do preljevanja. Znate što se događa kad si do preljeva? Oduševljen si. Dođe ti, prijatelju moj, da skačeš. Oduševljen. Je li vama kršćanstvo izgleda oduševljena? Volimo te Isuse i izgleda u ko što svijet izgleda. Neuhranjeni, bljedi, mislim duhovno, istrpljeni. Dakle, gospodar, i to Isus Krist bi htio, da rastemo iz vjere u vjeru, da se krećemo iz vjere u vjeru, iz slave u slavu, iz punine do preljevanja. Za nas nije dobro da razmišljamo u prošlom vremenu.
nego mi non stop trebamo ići prema naprijed, tamo gdje se usudimo vjerovat Bogu. On je izjavio da ćemo primiti silu kad Duh Sveti siđe na nas. I ja vjerujem da nam je dostupna lavina sile Bože ako uhvatimo Božju viziju, ako uhvatimo viziju Božju evanđelja. Zamisli kad bi rekao prosječnoj kršćanskoj domaćici koja liže oltare, kako se kaže u narodu, religioznoj vjernici, u stvari tradicionalnoj nevjernici, da mora urediti svoj život da se suobliči sa Kristom i da bude Krist na zemlji. Pa njoj ne bilo dobro. Je li vam jasno? To ti je određenje u životu, nema drugoga. To je Božji plan. To je Božji plan. Nema on jedan plan za jedno dijete u Indiji, a drugi plan za drugo dijete, volimo te su u Njemačkoj. Jedan plan za Jehovine svjedoke, drugi plan za Adventiste, treće za nas na svjetlo čisti. Ima jedan plan da se svi mi po Duhu Božjemu suobličimo sa Sinom Božim. I ako to nije tvoj plan, ti si promašio plan. Ti si van reda. Ti nisi shvatio poruku evanđelja. Ti si više ili manje u grijehu, ove ili one vrste. O, volimo te Isuse, evo ga, kulminacija. Hvala tebi Isuse. Kaže on ovako, ovo ću prevesti tu jer je tu krivi prijevod. Kaže, krštenje u duhu nas čini sinovima Božim sa silom. Ovdje kaže, upravo nas krštenje u duhu čini snažnim sinovima Božim. Ne, krštenje u duhu nas čini sinovima Božim koji imaju silu. To je to. To je to. I mi trebamo uistinu biti svjesni naših ljudskih ograničenja, ali ne smijemo ograničavati Duha Svetoga koji je došao prebivati u nama. Moramo vjerovati da smo po silasku Duha Svetoga na nas uistinu postali sinovi Božji u sili. U kojoj sili? U sili Duha Svetoga o kojoj čitamo u evanđeljima i u djelima apostolskima. I u Starom Zavjetu kad se Bog i Otac očitova kroz proroke i kroz Mojsija. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. Nije li tako? To je Božja vizija. Kad ste vi čuli da se u narodu govori o Božoj viziji za njih? Kad ste čuli da se s propovjedaonice govore da smo svi pozvani dužni primiti krštenje u Duhu Svetome i po toj sili se iz slave u slavu suobličavati sa Sinom Božjim odražavajući njegovo lice u svijetu? Drugim Korinčanima 3.18 i Rimljanim 8.29. To je Božja vizija i plan za svakog čovjeka, ne za odabrane, za svakog. Za najneobrazovaniju ženu sa sela i najobrazovanijeg teologa. To je jedan jedini Božji plan za svakog čovjeka. Kroz Krista po Duhu Svetome, u crkvi, po službama koje on podiga. O, volimo te Isuse, nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Nikad nemojte govoriti da nešto ne možete. Sve je moguće onome koji vjeruje. Zaronite u Božje dubine i vjerujte da On daje sve što vam je potrebno i da sve možete u onome koji vas jača. O, volimo te Isuse. Dakle, mislite o sebi. Ono što mislite o sebi, ono što On misli o vama, prema objavi evanđelja, po Duhu Svetome, za one koji su u Duhu Svetome ili u Kristu. Ne znam da li ste primijetili,
ali su sve izjave o blagoslovima iz Evanđelja za one koji su u Kristu Isusu. A mi smo u Kristu Isusu po Duhu Svetome, kad nas uroni pri spasenju i krsti pri krštenju Duhu Svetome, i ako ostanemo u ljubavi, po Ivanu 15, stihovi 1-17. Volimo te Isuse. I na samom kraju knjige, ovo isto jako važno, jer ovo pokazuje kakav je on u stvari. Mi smo već govorili o tome, to je čuveni dio Svetog Pisma. To su Drugi Kraljevi, drugo poglavlje, Ilija i Elize. Elize je bio pomagač Ilije, tad proroka Božjeg u Izraelu, koji je bio pomazan i po kojem je Bog govorio narodu i činio čudesa. I tik prije nego što Ilija treba uzaći na nebo da ne vidi smrti u tijelu, naravno, volimo te i se uznešen produhovljenog tijela pred očima Elizeja u vatrenim kočijama, hvala te Isuse, događa se jedna jako zanimljiva priča koju je Smith Wigglesworth izdvojio da bi nam pokazao kakvi mi moramo biti u odnosu na Krista da bi primili potrebno krštenje, pomazanje, i nakon što je on išao na nebu, to je slika, nastavi činiti čudesa poput njega i veća. Jer ne znam da li ste vi to ikad primijetili koji ste čitali Stari Zavjet, da je Elizej učinio duplo više čudesa od Ilije njegovog prethodnika, i da je nakon što ga Ilija pitao što da ti učinim, on tražio, to naši prevodi ne daju, ali King James daje, molim te daj mi duplu mjeru svog pomazanja. I on je primio. I to pomazanje je opisano, taj Duh Sveti, kao plašt Ilijin. Tu Ilija, naravno, u toj slici predstavlja Krista koji ide na nebo pred očima učenika dan pedesetnice. Prvo i drugo poglavlje, naravno, ide na nebo u prvom poglavlju, i onda se u drugom poglavlju izljeva u Duhu Svetome, i onda počinje služba učenika koja bi po Ivanu 14.12 trebala biti poput Krista i veće od Krista. I onda Elize imao poput Ilije i veće od Ilije. To je isto što bi mi trebali imati u starozavjetnoj slici. I ovdje Smith Wigglesworth ili ovime završava ta kao njegova knjiga, pa ću ja evo prevesti taj dio. Smith Wigglesworth govori nama koji je najsavršeniji način kako da primimo dar, a kroz to možemo razumjeti što je on činio ili čini da bi primio dar. Ja bih htio da uhvatimo taj kut gledanja, da nam ovo govori jedan od najvećih slugu Božjih svih vremena, kojega svi priznaju. Ovo su katolici, karizmatici preveli. A on u ovoj knjizi, ne znam da li su to izbacili, ne govori dobro o njima. On kaže da su katolici zamijenili Duha Svetoga sa Marijom. I dobro rekao. Mislim, zamisli da je pun duha i da to ne vidi. Volimo te Isuse. Kaže, sad ću vam objasniti koji je najsavršeniji način da primite dar. To su oni darovi za kojima trebamo vruće čeznuti do točke ključanja, da lonac, hvala ti Isuse, počne lupetati, ekspres lonac pištat, da je naše srce skroz zažareno za time, da ne mislimo na ništa drugo i da nećemo pustiti dok ne postignemo ili ne ostvarimo. U toj uputi se moramo naći i onda ćemo primiti, i to je svrha ovog predavanja, i onda vas, nas, sebe puštam. Ja ću vam objasniti koji je savršeni način da primite dar. Ajde, dođite sa mnom do drugog poglavlja Drugih Kraljeva i ja ću vam ukazati čovjeka koji je primio dar. Ilija je bio moćno, tad je Ilija bio prorok, Elizej je bio njegov pomoćnik, bio je orač po struci, a kasnije prao noge Ilije i bio mu je pomoćnik. I Ilija je bio moćno korišten od strane Boga, zazivao je vatru s neba i činio druga čudesa. A Elizej je bio uz njega i bio je pokretan snažnim duhom žudnje da dobije darove tog čovjeka kojem je služio. Pazi, kako se to nastiče?
Pa mi bi trebali biti sluge Kristove, hodati non stop s njime u zajedništvu i žudi sve što smo vidjeli da Isus ima u evanđelju i više, kad nam je već rekao da možemo. Jel imate sliku? A ne imaš ove današnje, nazove vjernike, tradicionalne nevjernike, hvala ti Isuse, mrtve duše, dogod nema u živo Krista, hvala ti Isuse, i njima je sve to grđe primiti nešto uzvišeno jer nisu dostojni. Pa to je djelovanje đavla, oni su svezani. Jel imate sliku? Dakle, ova je bio non stop uzilio, gledao je čudesa koje je činio, služio mu je, pravo noge bio ponizan, hvala ti Isuse, posluživao, išao gdje bi ga ovaj poslao, i onda je žudio iste te darove i veće. E, to je slika za nas. Volimo te Isuse, dobro? Kaže, vi možete biti jako požudni za darovima duha i Bog će to dozvoliti. I kad je njemu Ilija rekao, u stvari tri put mu je rekao, dakle, on je znao da će Ilija ići na nebo. I u očekivanju toga mu je Ilija tri put rekao, ostani ovdje. Najprije mu rekao, hvala ti Isuse, kad su stigli u Betel, rekao mu je Ilija, Elizeju, ostani sad ovdje, jer me Gospod šalje u Jerihom. No on reče, tako živ bio gospodar i tako živa bila duša tvoja, neću te ostaviti. Dakle, bez obzira, hvala ti Isuse, što mu je ovaj rekao, bez obzira na okolnosti, on ga nije htio pustiti. E, to moraš imati u srcu. Jednostavno, neću pustiti dok ne primim. Bez obzira na prepreke. Kad nama Isus kaže, ostani ovdje, pa kad ne dobijemo odmah što hoćemo, kad se stvari ne razvijaju kako bi mi htjeli, mi često odustanemo. On kuša našu vjeru. Ne, jednostavno neću pustiti. Ja ću to imati jer mi pripada. Evo, Isuse piše, ti si rekao. Ista djela i veća. Ivan 14.12. Ja te držim za riječ i tako će biti. Ne zanima me. Volimo te Isuse. I on jednostavno kaže, Smith Wigglesworth, za njega nije bilo volimo te Isuse odustajanja. Zatim, kad je Ilija htio da Elizej zastane u Jerihonu, on mu je isto tako rekao, hvala tebi Isuse, ostani sad ovdje. Ovo su drugi kraljevi, drugo poglavlje. Ja sam najprije čitao četvrti stih, a sad ćemo čitati šesti stih. I onda kaže, tad mu Ilija reče drugi put, ostani sad ovdje, jer me Gospod šalje na Jordan. No on reče, tako živ bio Gospod i tako živa bila duša tvoja, neću te ostaviti. I tako odoše obojca. Jednostavno ga nije htio ostaviti. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Da, pardon, znači prvo je bilo u Betelu, to je bilo u drugom stihu, pa je onda bilo u Jerihonu u četvrtom stihu i onda u šestom stihu, na isti način, na tri mjesta, Betel, Jerihon i Jordan. Ovo smo sad čitali, Jordan. I onda njih dvoje stadoše uz Jordan, hvala ti Isuse. I onda je Ilija uzeo njegov plašt i udario vode i one su se podijelile. I Ilija i Elize su prešli preko suhog tla. I onda je Ilija, okrenuvši se, pitao Elizeja, pazi, išći što hoćeš da ti učinim prije nego budem uzet od tebe. A Elize pak reče, zamisli ovo, kaže u jednoj objavi, u knjižnici broj 41, što je Oče naš, tko traži mnogo, primit će mnogo. O, volimo te Isuse. Kaže, molim te, nek na meni bude dvostruka mjera tvoga duha. Inače kaže, double portion of thy anointing, dupla mjera tvog pomazanja. Na to mu Ilija reče, tešku stvar išćeš,
Ali budeš li me vidio kad budem uzet od tebe, bit će ti tako. Ako pak ne budeš vidio, neće ti bit. No on ga nije puštao, bio je uz njega. I kad je ovaj bio uznešen, volimo te Isuse, Elize je povikao, oče moj, oče moj, kola Izraelove i konjanici njegovi, i više ga nije vidio. Ode Ilija na nebo da ne ugleda smrti proslavljenog tijela u vatrenim kolima i kočijama. O, volimo te Isuse. Tad uze haljine svoje, razdera ih u dva komada i podiže Ilijin plaš koji bijaše pao s njega, pa se vrati i stade na obalu Jordana. Potom uze Ilijin plaš koji bijaše pao s njega, te udari po vodi, reče, gdje je Gospod Bog Ilijin? Pa kad i on udari po vodi, ona se razdijeli ovamo i onamo, i Elize prijeđe. I vidješe to i sinovi proročki koji bijahu nasuprot u Jerihonu, te rekoše, duh Ilijin počinuo na Elizeju, i dođoše mu ususet, pa mu se pokloniše do zemlje. Kako znamo da je Duh Sveti Boži, krštenje u Duhu Svetome, na čovjeku? Pa ima ista djela kao i onaj koji je prethodio, a to je Isus Hrist. Jeste uhvatili? Po čemu će ljudi vidjeti da je Duh Gospodnji na tebi, da imaš krštenje u Duhu, da je Ilijin plaš na tebi? Pa ista djela, on je uzeo isti plaš, udario isti Jordan i ona se razdijelila. O, volimo te Isuse. Idemo do kraja sa našim Smithom. Hvala ti Isuse, predivan si Isuse. I kaže na kraju, zadnja rečenica ove knjizi, tako je i sa primanjem darova. Ne znate da ih imate sve dok ne zakoračite u vjeri. Braćo i sestre, kad tražite, vjerujte. Dakle, kad mi tražimo darove duha, kad tražimo ono što nam Bog i Otac želi dati, a Krist umro na križu da nam to osigura, da nam pripada zakonito u Božoj obitelji, onda tražimo nešto, volimo te Isa što nam On rado želi dati, možemo i trebamo tražiti vjerujući. Je tražim ono što nam želi dati, što nam pripada, bez čega ne možemo. On želi da mi to imamo. On želi da mi to imamo. On želi da mi to imamo. Volimo te Isuse i hvala ti se, tražite u vjeri. Nadalje, već kad si primio, onda kreni djelovat kao da imaš, i onda će se očitovat. Da Elizej nije uzeo plašt i udario po vodi Jordana, voda se ne bi razdijela samo zato što on imao plašt. Tako se ni tvoja voda Jordana neće razdijeliti samo zato što si kršten u Duhu Svetome. Razdijelit će se kad kreneš djelovati u vjeri, volimo te Isuse, u poslušnosti riječi, iz ljubavi prema Kristu i bližnjima koji su u potrebi. Evo, još bih htio samo jednu stvar sam pripremio, nećemo dugo, ali mi se čini zanimljivo kao kontrast tome. Također jedan u jednim krugovima veliki sluga, već spomenuti Norvel Hayes, svjedoči o sebi kako je Duh Sveti Boži radio na njemu da bi ga pripremio da može ući u puninu duha, i što je morao otkloniti iz njega, a to je bila prepreka vlastitom njegovom krivnjom, zbog čega je trno ili kočio djelovanje duha. Ja ću kratko pročitati, možda ne cijeli tekst, to je isto u njegovoj knjizi o darovima duha i njihovom aktiviranju, zadnje poglavlje. Kaže, Duh Sveti se želi očitovati kroz tebe. Ovo je sad u negativnome, da bi pokazao kako inače sa ljudima i kako Duh Sveti ne može djelovati u nama dok mi njemu to priječimo, tako što ljubimo druge stvari, što nam je drugo priječe i što ne ulazimo u uputu, da izgaramo i da nam je to jedini fokus i da nam je u tome cijelo srce. Duh Sveti se želi očitovati kroz tebe. Kažeš, volio bih da se uspijem dovesti u formu, brate Norvel. Pomozi mi da se dovedem u formu, da primim darove duha, da radim ono što Bog želi od mene. Kaže Norvel, znate li kako je mene Bog doveo u formu da lako primam darove duha? Kaže, počeo je palit. Vatra Božja počela je paliti iz mene ljudske načine, ono što ja mislim da treba, kako sam ja uredio svoj život, i činiti me posudom kroz koju se njegov duh mogao očitovati.
jer bih mu to dopustio. Dakle, najprije mora u nama sažeć ono što je nečisto i zlo, srušit ono što je sotonsko, okrenut ono što je Bogu protivno, i onda se počet postepeno očitovati sve više kako smo podložni i služimo mu prema njegovoj riječi. Nije li tako? Znate li, dakle, kako je mene doveo u formu? Tako da je u meni zapalio i sažegao ono što ga je priječilo da se kroz mene očituje. On se želi više očitovati kroz tebe i mene, ali ti moraš postati osoba koja će mu to dopustiti. Ponekad moraš biti kao komad ljepila, nek te Bog oblikuje i čini s tobom ono što on želi. Ja nisam znao da će Božja vatra sagorjeti ove stvari iz mene. Pazi sad ovo. Kaže, sviđao mi se nogomet. Misli se na američki nogomet. Volio sam i druge sportove također, ali sviđao mi se fakultetski nogomet. Prije nekoliko godina išao sam u Augustu u državi Georgiju. Moj prijatelj mi je rekao da potražim neke ljude kad stignem tamo. Bili su to stvarno vrijedni ljude, pastor crkve Bože i njegova supruga. Inzistirali su da ostanem u njihovoj kući umjesto da se prijavim u motel. Tako da sam prespavao noć u pastorovom domu. Dakle, on je na putu, ovo smo mi. Ovdje mu je on, Isus, htio progovoriti kroz pastora, a nama može progovoriti kroz nekog drugog ili kroz riječ. Ali ja hoću da uočite stav s kojim je Norvel pristupio onome što mu Isus htio reći u nadahnuću kroz nekoga, u odnosu na ono što on isplanirao. Jer mi smo jako puno toga isplanirali. I dok se mi toga držimo, on se ne može na silu očitovati da bi on to od nas otklonio. I ništa, on je sad prespavao kod njih na putovanju do Auguste, gdje je htio gledati nogomet. Ujutro mi je pastor prišao i rekao, Norvel, molio sam se i gospodar mi je rekao da on želi da ostaneš u mojoj crkvi i govoriš u njoj u nedjelju. Rekao sam, pastore, već imam isplaniran vikend. Pastor mu je rekao da je Duh Sveti bio na njemu i da je Krist poručio da bi htio da Norvel ostane kod njega u crkvi i da on propoveda u nedjelju. A Norvel je rekao, ne zvuči li vam to poznato, pastore, već imam isplaniran vikend. Otići ću odavde u subotu ujutro, to je inače u nedjelju, i vozit ću se do sveučilišta u Georgiji i gledat ću kako Tennessee pobjeđuje Georgiju. I takvi smo i mi. Imaju oni svoje plaže, imaju oni svoje utakmice, imaju oni svoje seminare, imaju oni svoje tekme, imaju oni svoje poslove i propuste ovo što se Norvelu dogodilo. Ja neću vjerojatno ulaziti u cijelu priču, samo dio da vam pročitam, mogu vam reći svojim riječima. I on imao svoj plan. Pa rekao je, pastor, samo ti govorim ono što mi je gospodar rekao. Kaže Norvel, ovako i ovi moji meni govori. Vratit ću se i govorit ću za vas neki drugi put, pastore. Znaš, bit ću ja drugu nedjelju na mjestu. Bit ću ja drugi put, znaš. Ja ću, kad se vratim i napravim sve ovo što ja imam isplanirano, onda ću ja napraviti to što treba napraviti. Vratit ću se i govori za vas neki drugi put, pastore. Isplanirao sam svoj cijeli vikend. Ponavljam, ovo je nasuprotno onome što nam je zapovjeđeno da izgaramo od žudnje za darovima duha. Što je uvijek da primimo. Da vrije u nama. Da nam je to full focus. Da nam je cijelo srce u tome. Vratit ću se i govori za vas drugi put, pastore. Isplanirao sam svoj cijeli vikend. Rekao sam, htio sam vidjeti kako Tennessee pobjeđuje Georgiju tako jako. Samo ti govorim što mi je gospoda rekao je. Jer neki misle da im ja govorim da nešto treba napraviti, a im proglašavam riječ Božju. Ja ti samo govorim što je Krist rekao. Ja ti samo govorim što piše, prijatelju. A oni meni objašnjavaju, a propuštaju puninu Božje milosti. Jer ako ti Krist nešto kaže u svoj riječi, tamo će te blagosloviti, ne tamo gdje si ti isplanirao. I razlog zašto većina nisu blagoslovljeni, što oni ne puštaju sve planove, o tome smo jučer govorili. To je žudnja
ljubavi prema sebi, voditi sebe, biti Bog, znati što je dobro i zlo. To je nasuprotno ljubavi prema gospodaru i tome da to on vodi kroz svoju riječ. Ja žudim nešto svoje, prijatelje moje. Ništa, ostao sam još jednu noć, došao je do mene u petak na večer, rekao: brate Norvel, gospodar mi se opet očito, je htio da ti kažem da želi da ostaneš ovdje u crkvi i govoriš u nedjelju. Rekao sam: pastore, već sam ti rekao da ću se vratiti neki drugi put i govoriti u vašoj crkvi, obećavam. Ovo su moji razgovori s jednim brojem ljudi. Dakle, ono, totalna pomrčina sunca i mjeseca istovremeno. Sunce je ljubav, mjesec je vjera. I onda sad navode razlog. Znaš, pazi. Rekao sam, rekao pastor, samo ti govorim ono što mi je gospodar rekao. Gospodar mi, pazi sad Norvela, gospodar meni nije rekao da ne idem na nogometnu utakmicu. Razlog što mi nije rekao je bio taj što ga nisam ni pitao, a nisam ga ni namjeravao pitati. Nisam imao nikakvu namjeru pitat ga, jer sam ja odlučio što ću raditi ovaj vikend. To je trenutak kad kažete ja o meni. E onda sad mi dolazi ovaj propovjednik, to je taj pastor cjelovitog evanđelja, koji pokušava pokvariti moj vikend. I što najbolje, tako ljudi razmišljaju. Oni mene napadaju, ja kvarim planove. Da im se ja miješam u život, da im ja oduzimam slobodu. A ja im samo proglašavam što Isus očekuje. I onda njih nema tamo gdje ih on može blagosloviti. Jeste uvodili ovo? Morao sam malo razmisliti o tome, ali nije me još kupio time. Htio sam tako jako vidjeti kako Tennessee pobjeđuje Georgiju. U subotu ujutro ustao sam i htio otići prije nego je kasno. Pastor mi je prišao i rekao: nisi bio u crkvi od kad si ovdje, želim da staneš tamo i vidiš naše svetište na putu ka odlasku. Ali rekao je: ne bi trebao odlaziti Norvele, gospodar se sinoć opet bavio sa mnom, rekao je da on želi da ostaneš u mojoj crkvi i govoriš u nedjelju. Rekao sam vam, pastore, rekao sam, želim vidjeti kako Tennessee pobjeđuje Georgiju. Samo ti govorim što mi je gospodar rekao. Ovaj se nije nametao, ali mu je dužan proglasiti riječ Božju. Jel tako? Ja ne znam da li ste vi primijetili da je on rekao: ne propuštajte vaših sastanka. Nije rekao osim. Jest. On nagrađuje vjernost. On nagrađuje predanost. On nagrađuje žrtvu. On nagrađuje kad staviš kraljevstvo na prvo mjesto. Samo ti govorim što je gospodar rekao. I tako sam krenuo, izašao sam i otvorio prtljažnik svog potpuno novog kadilaka boje vina i stavio unutra svoj kofer. Vratio sam se u svoju spavaću sobu po torbu s odjećom, došao do pastorova doma i njegova supruga je počela razgovarati sa mnom. Samo sam sjedio tamo, baveći se svojim poslom, to je čuvena njegova, minding my own business. I odjedno me počelo bolje srce. Počeo sam se držati za prsa. Rekla je: brate Hayes, želiš li da se molimo za tebe? Sad ću ovaj dio skratiti. Dakle, njega počelo boli srce, jer je domar njihove crkve imao srčani udar. To bi bila dar riječi znanja kroz fizičko očitovanje. I ništa, oni su svi pali na koljena, počeli moliti za njega. Taj domar nije bio spašen. On se prijavio da bude domar u crkvi, ako ne vjeran, jer je živo preko puta crkve, žena mu je bila vjernica. I ništa, oni su molili, pali na pot, počeli moliti, pa su kasnije molili u jezicima. I odjedan put je Duh Sveti Boži prožeo Norvel Heza silno, preplavila ga predivna ljubav. Osjetio se je da će poletiti, znao je da je molitva prošla. I na kraju zazvoni telefon i zove žena i kaže: pa domar je umro. I dobro, hvala ti Isuse. Norvel tu daje primjedbu da je već imao takvo iskustvo kad je bila jedna cura umrla. I da mu je tu istu vrstu očitovanja Isus bi ukazao, zato što je znao da je otišla u nebo. Sad na koji način je ona išla u nebo ili da li je domar išao u nebo, nije bitno za našu priču, ali to je što je Norvel napisao.
Hvala ti Isuse. I ništa, onda su ga zvali da ide, da ide do trgovine reći njegovoj ženi, pardon, nije zvala žena, nego je neko zva iz crkve, njegovoj ženi. I Norvi je rekao naravno. I onda je krenuo zbog nesretnog slučaja je krenuo da bi utješio ženu i mislio se, pa ne moram sad otići, kasnije ću otići. Otišli su do trgovine, pozvali su gospođu da izađe i rekli su joj da sjedne. Pastorova supruga rekla, morat ću vam nešto reći, vaš muž je upravo umro. I gospođa se slomila i počela plakati, počeli smo moliti za nju i otprilike kad smo završili s molitvom, ušao je pomoćni pastor, stajao sam tamo i razgovarao s njim. Kad je iznenada Duh Božji došao do mene, sišao na mene i rekao, idi do crkve i moli se. Stajao sam tamo samo se tresući u trgovini. Tu ga je Duh Sveti Božji pogodio, sišao je na njega, zvučno mu se objavio, poslao ga u crkvu. Kad je došao u crkvu, pao je na pod, Duh Sveti Božji je bio na njemu, on se rasuo po podu, preplavljen, dva sata molio u jezicima, u jecajima. Na kraju se ispostavio da je molio za sebe, da mu je sažegao Duh Sveti Božji sve ono u njemu od nogometa, sve ono u njemu što ga je spriječilo da hvala te Isuse bude poslušan Duhu Božjemu. Nikad više nakon toga nije imao žudnju gledati nogometnu utakmicu, nikad ga više to nije spriječilo u ničemu. Samo jednom je još bio na tekmi i nikad više. I nakon što se digao s poda, potpuno spaljen, potpuno očišćen od te žudnje krive, onda je Duh mu je rekao, ide propovjedaj u crkvu. I onda je išao i u nedjelju propovjeda i ispala je lavina, Duh Sveti Božji je sišao, ljudi su se spasili i od toga je nastalo probuđenje. On je ostao duže u tom gradu i od tog probuđenja je još više ljudi bilo spašeno, još više ljudi blagoslovljeno, a ništa od toga ne bi bilo da on išao gledat utakmicu američkog nogometa kako Tennessee pobjeđuje Georgiju. Volimo te Isuse i hvala te Isuse, tko ima uši neka čuje. Svi ljubitelji nogometa, bilo američkog, bilo ovog našeg, svi ljubitelji bilo čega osim onog što je Božje, bolje vam je hvala te Isuse imati uši da ovo čujete ako se zovete kršćanim, jer vi trnete Duha Božjeg svetu, tvrdih ste vratova, to znači nepokorni, i vas Duh Sveti Božji ražalošće ne može iskoristiti. Mi moramo ono što je Božje od evanđelja staviti na prvo mjesto, inače nikad ništa od nas. Mi moramo vruće čeznuti da nas ispuni i da nas opet ispuni i da idemo iz milosti u milost, iz slave u slavu, iz vjere u vjeru. I da budemo opskrbljeni svom opremom Božjom, da se darovi očitu kroz nas, da živimo Kristu na slavu, za dobrobit bližnjih, za promicanje evanđelja, za osobnu izgradnju. I to je život na kojeg je pozvan svaki nad kojim je zazoveno ime Isusova. Jer svi drugi hule i skvrnjuju to sveto ime. Kad ga uzimaju na usta, onda žive kao što svije, žive kao pogani, ne zna borci, djeca đavolja. Volimo te Isuse, evo amen na predavanje, amen na seminar. Sad vas puštam, uključujući sebe, volimo. Vi znate već da ja grizem, da sam revan, da vapim, da molim, da stremim, da djelujem. I ja vas pozivam svih, jer nas Krist treba sve. Jedan čovjek nije dovoljan, trebao mi mnogi aktivni, sposobni, plodonosni udovi. U ova posljednja vremena, jer potreba je velika, duše propadaju, đavo je lud, ide okolo kao rižući vali, lavi sve proždire. Što ćeš napraviti? Hoćeš živjeti u sva četiri zida, gledat televiziju, tovit se doma, svaki dan nešto drugo iz kuharice, gledat programe sa hranom, volimo te Isuse, troši silnu lovu na hranu, na odjeću. Volimo te. Kad ćeš se odazva na poziv? Kad ćeš shvati da ti je dao zapovjed? Vruće čeznete, ispuni se duhom. Mi kao obični ljudi ne možemo uspjeti. Mi imamo nadprirodne protivnike. To su problemi duha, unutarnjeg čovjeka. To se rješava sa duhovnom snagom. Evo, to je ujedno i moja molitva za sve nas. Isuse, hvala ti. Predivan si. Amen.